mislim da nisu još, jer dojmovi se još liježu od petka i one utakmice kad smo imali Dansku u Šaci, na Konopcima, kako već reći. Ali evo, ova utakmica samo je vjerojatno posljedica tog polufinala, koliko god smo mi željeli, htjeli, govorili da smo se oporavili. Danas se vidjelo da nismo, jer jednostavno bili smo hladni i vjerojatno mislimo još uvijek u polufinalu, ali ja čestitam mojim momcima, mojim suigračima, jer evo, bili smo četvrti put u polufinalu, šteta za tu medalju, ali danas su Španjolci imali više želje i volje za nju. Ja kad gledamo polufinale i današnje finale i jedno premoć Francuske. Pa dobro, mislim da su Danci bili na onom mjestu gdje smo trebali biti mi, ali kažem opet, to će izvučiti kao plakanje, ali sigurno da se mi ne bi izblamirali, da tako kažem, ova dva finala. Ali u Španjolskoj su bili bolji, jesu, ali u Danskoj doma nisu bili bolji i nisu odigrali najuvjerljiviji turnir. Igrali su sa puno slabijim protivnicima nego mi, ali opet kažem, to nije razlog što smo mi ispali od njih u polufinalu, ne tražim nikakvu ispriku, ali opet kažem, mislim da je Hrvatska trebala biti u finalu, koji su razlozi,